Zatim smo se nalazili na nekoj istoj liniji. Sjećam se jednog pisma kardinala Kuharića kad se događala kad su ekstremisti s hrvatske strane na zlo odgovorili zlom. Da. Oko za oko, zub za zub, glava za glavu. Kad se dogodili neki pojedinačni zločini, onda je kardinal Kuharić ne samo da nam je verbalno od nas tražio da napravimo reda, da ne budemo isti kao naši neprijatelji. Poznata na njegov propovjed, pogotovo u Bistrici. Da. I napisao je pismo vladi. Interesantno, i ja sam se borio u vladi na toj liniji, ali kad sam bio nemoćan, i ja sam napisao pismo. Jak sam bio potpredsjednik vlade, ja sam napisao pismo da ostane trag, da to bude ozbiljno, gdje smo tražili da spasimo dušu hrvatskog naroda i hrvatskog čovjeka, da ne podlegujemo kušnji, i moram reći i Vatikan i kardinal Kuharić i crkva, kao i uvijek u povijesti, u tim najtežim trenucima je bila najveći oslonac. I ja osobno, a vjerovatno i moji kolege u vladi ne bi izdržali bez te podrške Pape, Vatikana i Hrvatske crkve na čelu s kardinalom Kuharićem. Evo, to su bili. I da završim tu priču, kad sam odlazio iz politike, otišao sam, tad je odlazio negdje i kardinal nadbiskup Turan sa svog mjesta ministra vanjskih poslova. Otišao sam zadnji posjet Vatikanu i tad smo pričali o tom proteklom vremenu, ne? I tada me nadbiskup Turan nije prepoznao i počeo je pričati o tom svom razgovoru i ovoj neobičnoj zgodi sa mnom. I onda sam ja rekao, to sam ja, i onda mu je bilo drago i tada je rekao, mislim, to je važno reći, rekao ovako, ja ili bilo ko drugi koji će biti na mojem mjestu, uvijek ćemo vam pomoći, možete zvati u bilo koje doba dana i noći, ali još vam želim reći jedan savjet. Kaže, vi ste mala država, vi ste relativno malobrojan narod. Vi ćete morate ići u kompromise i napraviti neke stvari koje nisu dobre i za vas, što su protiv vaših interesa. Morat ćete popustiti i biti mudri, ali nemojte nikad priznati da to što prihvaćate da je to dobro za vas, recite to prihvaćamo jer ako prihvatite zlo koje vam nameću da je dobro, nikad više nemate šanse da se riješite. Profesore, sada nakon 16 godina, kad ovako razmišljate, koja je ipak uloga Svetoga oca Pavla II. Da su svi oko njega upravo tako reagirali i tako donosili sudove? Ja mislim da ipak iza svega stoji on. Apsolutno. On je bio veliki prijatelj čovjeka, svakog čovjeka i svih naroda, a pogotovo oni koji su patili, posebno istine. Ali bilo je, znate, i trenutaka kad neki i takav autoritet kao što je takvog čovjeka velikoga nisu prihvaćali bez rezerve. Da. Ja se sjećam kada je onog velike mise koju je držao ovdje u Zagrebu na hipodromu, kada je on zastupao politiku pomirenja i komunizma, kad je govorio o tome da Sava i Drava utiču u Dunav i da se to sve spaja u jednu veliku rijeku, 10.000 ljudi su tog momenta napustili mislim. Na tome Ivan Pavao II. Je bio veliki čovjek, ja sam ga 4-5 puta sreo. Kad si bio kraj njega, osjećao si jedan mir, jednu sigurnost, jednu veličinu, možda je teška riječ, ali mogu ju upotrebiti, jer stvarno sam tako osjećao si jednu svetost kraj sebe, ne običnog čovjeka. Da. Zato su i na pogrebu, kad je bio sprovod, spontano ljudi vikali subito santo, odmah neka bude sve. Da. Profesor Zdravko Tomac napisao je više knjiga, ali ono što bismo danas se usredotočili, poznata je njegova knjiga Ponoćne misli, koju krije mnoge informacije o gospodinu Zdravku Tomcu. Možemo reći gdje si on postavlja pitanje tko sam, zašto živim, što će biti poslije smrti, a onda moj obračun s KGB-om. No, prije svega, nego počnemo analizirati i uđemo u dušu i intimu ljudskoga bića koje je sposobno uistinu otkrenuti se prema Bogu, profesore, možete nam reći tko je zapravo Zdravko Tomac? Mislim da sam ja čovjek i to je najviše što čovjek može biti, da bude čovjek, da bude Božje biće, da bude duhovno biće, da ne bude samo tijelo, nek da bude i duh, da bude čovjek koji voli, koji ima puno srce, koji može se veseliti, koji može i plakati, jer muka je u praznom srcu. Točno. Jel, kad sebe ovako poznate, zaplačete li kada?
Da, često plaćam. Što vas ovako potakne? Čak su rekli je to potpredsjednik vlade koji često plače. Ja sam evo i sad skoro zaplakao jer sjetio sam se tog vremena. Sjetio sam se kako sam išao kao potpredsjednik vlade na sprovode, posjetiti majke čiji su sinovi poginuli i kako jedino što sam mogao napraviti tada da zagrli majku i da s njom plaće. Da. A kad se ovako sada vratite u svoje djetinjstvo, majka, otac, možete li malo ozrađe svoje obitelji? Pa mogu, majka je iz Slavonskog Kobaša, iz jedne hrvatske obitelji, negdje porijeklo od 500. godine, Rubilović, Hren. Majka je bila domaćica, uvijek se brinula za obitelj, za djecu, za supruga. Otac je bio učitelj, ali bio iz bogate obitelji. Moj djed je došao iz Gorskog Kotara, bio je osnivač drvne industrije, imao je veliki salaš, mi to zvali, sa puno zemlje. Otac je volio poljoprivredu, jako bio učitelj, uvijek je obrađivao zemlju. Bio je obiteljski čovjek. Otac mi je za vrijeme rata bio domobran, bio je HSS-ovac veliki. Završio je negdje križnom putu. Saznali smo da je ipak preživio to, da je negdje u logoru. Nas su izbacili iz stana učiteljskog, uzeli su nas u zemlju. Primili su nas seljaci Naglići u neku dvorišnu, neku zgradicu. Bili smo bez išta i sjećam se, ja sam bio dječak tada, 8-9 godina. Igrao sam se proljeća negdje bilo. Naišao jedan čovjek koji je bio sam obrastao, mršav, zajurio se prema meni, digao me, počeo ljubiti, ja sam počeo vrištati, ja nisam prepoznao svog vlastitog oca. Onda su ipak na kraju se smilovali pa su vratili oca u službu, ali su ga poslali u jedno selo u Dilju, u Brižiće, u jednu tamo zgradu gdje je klizilo, susjedne kuće su bile srušene, brdo je klizilo, mi smo se bojali i onda se opet jednu večer su se pojavili križari, bili su bosi, duge kose, naoružani. Onda su nas metnuli pred zid. Moja sestra je tad bila mala, mama ju je brzo bacila na krevet da barem ona ostane živa i rekli da će nas streljati jer da naš otac surađuje sa vlastima, da je postao učitelj i mislim da bi nas streljali. Slučajno je naišla vojska, čulo se kamionom da pjeva i oni su otišli. I sad tu naša Golgota nije završila jer su sada opet optužili ova druga strana oca da surađuje s križarima. Oni su uzeli na njemu, on je bio lovac, lovačku pušku i onda su ga opet zatvorili 6 mjeseci. I evo, tako je bila ta sudbina. Bili smo sirotinja, 3 djece, ja sam želio studirati. Mogao sam dobiti stipendiju samo za ekonomiju koju ja ne volim. Ja sam završio ekonomski fakultet, ali nikad nisam praktično radio kao ekonomist. Imam brata koji je umro od šećera, Branka, i sestru Blaženku koja je psiholog klinički u Slavonskom Brodu, je ovih dana odlazi ona u mirovinu. Imam suprugu Ankicu, ona je iz jedne obitelji, Pavičić, iz Boričevca, sa isto jednom dramatičnom sudbinom. To je sudbina hrvatskog naroda. To selo Boričevac je bilo spaljeno od strane četnika, partizana, sve je to bilo miješano od 1941. godine. Oni su pobjegli i spasili se i ona je u stvari rođena u bijegu kao izbjeglica u Bihaću i onda su opet ostali bez svega, iako su bili relativno bogati, i onda su otišli negdje u Bjelovar, na selo, negdje su u štali spavali. Otac je 1948. umro od tuge, od svega, od tuberkuloze. Ostala je majka sa nje 2 ćerke koja je teško školovala. Moja žena bila talentirana za glazbu, međutim mogla je završiti samo srednju školu i onda je došla raditi u Brod i tako smo se mi upoznali. Imamo prekrasnog sina Ivana koji je matematičar, radi u Siemensu, sad radi u Ericssonu i živimo za njega. Iz ovog što sam ja ispričao, jedino ono što čini čovjeka čovjekom, to je njegov odnos prema drugim ljudima. Da. Tome ja sam uvijek imao ljude koji su mene volili u obitelji koje ja volim. To je ono što me čini čovjekom.